Hrvatska sutra preuzima šestomjesečno predsjedanje Vijećem Europske unije. Više o predsjedanju, važnosti i izazovima što donosi doznaćemo Sunčane Glava zastupnice u Europskom parlamentu. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer, lijep pozdrav vama i gledateljima VTV televizije. Eto, na ispraćaju u stare godine i na dočeku nove godine u koju, kao što ste i sami rekli, u najavi Hrvatska preuzima predsjedanjem Vijeća Europske unije. Što zapravo je to Vijeće Europske unije, odnosno koga čini? Pa dosta je pomutnje možda u medijskom prostoru i možda građanima to nije tako blisko ili možda ih ne zanima ili možda nije dobro bilo svih ovih godina od kada je Hrvatska članica Europske unije objašnjeno koja institucija što radi. I mislim da je dobro što će i novi sastav Europske komisije na čijem čelu je Ursula von der Leyen imati takozvani dijalog s građanima i mislim da će upravo dobro doći da se još jednom osvijestimo što sve se radi u Europskoj uniji, koje su institucije, koja je njihova važnost. Nastavno na vaše pitanje, dakle, što radi Vijeće Europske unije ili tko ga čini, dakle, to je zapravo glas svih vlada koje su članice Europske unije. Dakle, to su ministri svih vlada, dakle, i Republike Hrvatske, i Njemačke, i Mađarske, i Italije, Francuske i tako dalje. Dakle, 27 zemalja članica, ako će se Brexit dogoditi 31. siječnja, kao što je predviđeno, kada će Ujedinjena Kraljevina izaći zapravo iz Europske unije. Tamo se donose najvažniji zakoni za vas, za mene, za naše gledatelje. Možda nismo toliko svjesni toga. Dakle, donosi se kompletno zakonodavstvo Europske unije, koordiniraju se politike Europske unije. Tako će i Hrvatska, eto, već od sutra biti najvažnija članica Europske unije u sljedećih 6 mjeseci. Potom, nakon nas, Njemačka preuzima predsjedanje. Dakle, ministri svih država članica u Hrvatskoj će održavati sastanke, osim Zagreba, koji će naravno biti u fokusu u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici. Vidjeli ste i prostore koji su uređeni za to. Dosta se govorilo o iznosima koji su potrošeni. Naravno da su tu novci koji dolaze iz Europske unije, da nije Hrvatska sve to sama financirala. A možda zgodno podsjetiti se da je zapravo osnovano 1958. za one neke možda malo starije gledatelje, uvjetno rečeno, tada kao Vijeće ekonomske zajednice. Dakle, predsjedanje se rotira svakih 6 mjeseci i Hrvatska je, eto, 2013. smo postali punopravna članica Europske unije. Tko je tada mislio da će Hrvatska predsjedati, da ćemo biti, pa možemo reći, glavni u Europskoj uniji u idućih 6 mjeseci. A koje su glavne smjernice Hrvatske upravo u tih 6 mjeseci za vrijeme tog predsjedanja? Pa zapravo prioriteti hrvatskog predsjedanja predstavljeni su već i nekoliko puta. Predsjednik vlade vrlo je angažiran na tome, svi ministri, dakle 4 su ključna prioriteta uz onaj, možemo reći, 5. koji je nedavno u Europskom parlamentu predstavila nova predsjednica, takozvani Green Deal ili zeleni dogovor. Europa koja se razvija, jedan je od naših prvih prioriteta, Europa koja povezuje, Europa koja štiti i Europa koja je utjecajna. Možda se ovako čini uokvireno, možda nejasno, ali mislim da svi zajedno želimo naš europski prostor učiniti mjestom koje će biti pogodno za gospodarstvo, za naše tržište rada. Europa koja povezuje, dakle, umreženost gospodarstva na sve moguće načine. Europa koja štiti sigurnost, posebno u okviru migracija, u okviru drugčijih okolnosti i novih okolnosti na teritoriju Europe, mislim da je posebno sigurna i utjecajna Europa. Dakle, Europa, europski prostor u kojem živimo, jest utjecajan, ali želimo ga učiniti snažnijim, ne samo gospodarski, već politički i na svim mogućim razinama. Uz to, tu su i mnogi izazovi od Brexita kojeg ste spomenuli, pa do proširenja Europske unije. Tako je. Dakle, ne samo to, nego uz proširenje. Dakle, bit će u Zagrebu 20 godina nakon Zagrebačkog samita, bit će ponovno sastanak gdje će u fokusu biti, dobro ste rekli, proširenje, dakle, Sjeverna Makedonija i Albanija. Ali možda samo da se malo poigramo brojkama, kada ste me pitali što će se sve događati, dakle, bit će 27 sastanaka takozvane A razine, dakle, A, B, C i D. Da malo to približimo možda. A razina znači da će tu biti 27 sastanaka komisije, šefova država ili vlada, dakle, ili predsjednika vlada ili predsjednika država.
165 događaja stručne razine, 65 različitih događaja, dakle sve ukupno preko 230 događaja u 6 mjeseci, što znači da ćemo imati jedan ili više događaja dnevno u Republici Hrvatskoj. Spomenuli ste Brexit, spomenuli ste proširenje, ali ono što je strašno važno to je višegodišnji financijski okvir, politika proširenja, dakle, ali ne manje važno, nama posebno u fokusu bit će održana konferencija o budućnosti Europe i to je ono što smo rekli i dijalog s građanima na neki način i kakva je Europa u kojoj živimo, kakvu Europu želimo i tu glavnu ulogu preuzima naša potpredsjednica Europske komisije, gospođa Dubravka Šuica, ona zapravo priprema zajedno i sa predsjednikom Plenkovićem konferenciju o budućnosti Europe, naravno s razine Europske komisije kao potpredsjednica i povjerenica gospođa Šuica i sa razine Republike Hrvatske. Prvi čovjek u tih 6 mjeseci naravno bit će predsjednik vlade Andrej Plenković koji je iznimno involviran u sve teme, dobro poznaje europske politike i Hrvatsku želi i na taj način staviti u fokus i našim građanima približiti što sve to donosi. Naravno da će građanima možda biti najzanimljiviji višegodišnji financijski okvir ili ono što mi zovemo proračun, dakle za idućih 7 godina. Tu će se definirati politike, hoće li se i u kojim omjerima nešto sufinancirati. Mi naravno, odnosno Republika Hrvatska, želi da se ne smanjuju sredstva za takozvane kohezijske politike. Želimo da i poljoprivreda i dalje bude u fokusu. Biće čitav niz tema. To će biti možda najzanimljivije našim građanima. Veliki problem, ono što zapravo i kažu građani i nekako smatraju da bi trebao biti jedan od prioriteta, je borba protiv korupcije. Pa, borba protiv korupcije je prioritet vlade zapravo čitavo ovo vrijeme. Osim što imamo antikorupcijski plan, dignuta je na vrlo visoku razinu i iznimno smo osjetljivi na to pitanje. Dakle, ni u jednom trenutku ne dovodi se u pitanje neovisnost pravosuđa, pravosudnih tijela, ali jednako tako ističemo stalno nultu stopu tolerancije na korupciju. Primili smo na znanje jednako tako i neke savjete Europske komisije koji su ovih dana objavljeni. Naravno da će se i po njima postupati. Međutim, što se tiče korupcije, apsolutno nulta stopa na korupciju. Mjesec dana je od kako ste zapravo preuzeli dužnost zastupnice u Europskom parlamentu. Kakvih je ovih mjesec dana bilo? Što ste sve evo, uspjeli, da tako velim, pohvatati u Briselu? Je li bilo uistinu intenzivno upoznavanje sa svim onim što zapravo donosi tih 5 godina koje su pred vama? Pa zapravo 4,5. Ja sam nekako došla zadnja. S obzirom da je gospođa Šuica postala potpredsjednica Europske komisije, logičan slijed je bio, s obzirom da sam i ja bila sljedeća na listi, da ja dođem na njezino mjesto u Europskom parlamentu. Bilo je vrlo dinamično. Prvo, dosta papirologije, što je manje zanimljivo naravno našim gledateljima, novi ljudi, nove okolnosti. Dakle, obično se zasjeda 3 tjedna u Briselu, nakon toga tjedan dana u Strasburu, gdje se zapravo i glasa svaki dan, tu su radne skupine, tu su odbori koje sam preuzela od gospođe Dubravke Šuice. Susrela sam se s predsjednikom kluba zastupnika, potpisala IPP-a, potpisala pristupnicu, dakle, susrela se sa novom predsjednicom komisije. I ono što mi je bilo posebno drago, što samo nakon 10 dana što sam došla u Europski parlament, imala sam prigode i čast primiti izaslanstvo grada Čakovca, koji nam je postao Europski grad sporta 2020. godine. Bila je to jedna sjajna priredba, ali bila je to i sjajna promocija za grad Čakovec. Kada smo govorili i o predsjedanju Vijećem Europske unije, bit će to sjajna prigoda i za promociju Republike Hrvatske. Dakle, bit ćemo u fokusu svih mogućih medija. 27 zemalja članica stalno će pratiti što se događa u Hrvatskoj. Smještani kapaciteti, dakle, nešto će se potrošiti u onom turističkom dijelu. Dakle, promocija kakvu inače ne bismo, budimo iskreni, ni na jedan mogući način mogli platiti i tu smatram da je još dodana vrijednost. Biće tu i gospodarski susreti sigurno. Rijeka nam je Europska prijestolnica kulture, dakle, čitav niz kulturnih događanja. Međutim, i svi ministri iz svojih resora pregovarat će i za višegodišnji financijski okvir
ono što se može najbolje ispregovarati za Republiku Hrvatsku. Naravno, u svemu tome mi ćemo voditi interesa o našim nacionalnim interesima i onome što je najvažnije za Republiku Hrvatsku. Što se tiče rada u Europskom parlamentu, razlikuje se od Hrvatskog sabora. Nije da je nevažno ovo iskustvo u 3 mandata koliko sam ja imala. Dobro došlo je. Međutim, sistem rada je drukčiji i sada predstoji rad. Naravno, teme neke na koje ću se fokusirati, a evo dobila sam i da budem ambasadorica za mlade poljoprivrednike iz Republike Hrvatske koji će biti izabrani u ožujku u Briselu. Dolazi nam jedan naš mladi poljoprivrednik, pa ću od iduće godine ja provoditi taj natječaj u suradnji s Jutarnjim listom, Agronomskim fakultetom i mislim da će to biti sjajna prigoda da se na neki način predstave naši poljoprivrednici mladi, naši vinari i naši stočari. Dakle, svi oni vrijedni mladi ljudi koji su ostali u Republici Hrvatskoj daju dodanu vrijednost nama, žele tu živjeti i imaju što za pokazati. Tako da se radujem i tom novom izazovu. Kultura je nešto što jest meni i mediji su bili u fokusu mog djelovanja kroz čitavu karijeru, pa i u Hrvatskom saboru jer sam bila i predsjednica odbora za informiranje, informatizaciju i medije. Vidjet ćemo nakon što se Brexit dogodi, hoće li biti možda mjesta u Kaltu, dakle u odboru, pa možda i zamjenskog člana, ali na neki način da se mogu možda posvetiti više i tome. To su sve novi izazovi, nova je godina pred nama. Mislim da će biti dobro, da ćemo se dobro snaći. Imala sam već govor u parlamentu, snimili smo emisiju Iz srca Europe. Dakle, vrlo je dinamično. Uđete u zgradu u 9 sati ujutro u kojoj recimo dnevno radi 10.000 ljudi i izađete u 10 na večer ili u 10.30 i to je to. Uglavnom se radi. Međutim, novi izazovi nikad nisu bili problem i radujem se njima. Hrvatski sjever, koliko će biti zastupljen u vašem radu? Kada smo pričali za vrijeme točno vaše kandidature, upravo ste rekli da želite biti zapravo glas ovog Hrvatskog sjevera. Apsolutno. Neću odustati od toga. To je ono što sam najavila u razgovoru upravo za vašu televiziju. Takozvani projekt Sjever. Bit će vremena. Tijekom godine voljela bih napraviti sastanak sa sva 3 naša župana sa sjevera Hrvatske ili možda da malo još to i proširimo i da vidimo koji su zapravo prioriteti, na koji način možda možemo mi utjecati i složiti neki projekt Sjever i da zajedno napokon imamo pa nekakav lobby, usudila bih se reći. Uvijek mi se čini da neko drugi ima bolji lobby od nas i onda me to na neki način smeta. Dakle, mi svi koji se dobro razumijemo, govorimo kaj i imamo zajedničke interese, mislim da možemo stvoriti zajedničku platformu da vidimo koji su prioriteti na ovom našem području, jer naravno da je sjever specifičan, Dalmacija je specifična, Istra je specifična. Ajmo vidjeti što nama treba, kako mogu ja kao zastupnica tu pomoći i angažirat ću se u svakom slučaju i na tom polju. Hvala vam lijepo na razgovoru i sretno vam onda u novoj godini i u novim izazovima koje ste evo sada nabrojili. Hvala lijepo vama na pozivu, vama i vašim gledateljima. Od srca želim da zakorači s novim izazovima u novu godinu. Kažu da svaka nova godina donosi i nova nadanja, pa neka bude sreća i zdravlja i naravno radnih mjesta i da se naši mladi vrate u Republiku Hrvatsku i oni koji jesu ovdje da ovdje ostvare sve ono što su si sami zaželjeli. Sretno vam nova 2020.